Dodjelom nagrade Andrija Buvina za izniman doprinos kršćanskoj kulturi svečano je zatvorena manifestacija Dani kršćanske kulture, čije smo događaje mogli pratiti u Splitu, u Šibeniku i u Dubrovniku. Ovogodišnja je dobitnica nagrade Ksenija Abramović, utemeljiteljica Laudato televizije, a nagradu joj je pred ispunjenom dvoranom uručio akademski slikar Josip Boteridini. Pa evo, kad pogledate to kroz 15 godina, onako prošetate kroz sve dane i godine Dana kršćanske kulture i vidite ko su svi ti ljudi, mogu samo reći, lijepo je biti u tom društvu. Ksenija je jedna pojava zanimljiva, jer na ovaj način dati se u jedan projekt, ali sa malo sredstava, a s puno povjerenja da providno sve to skupa prati. Meni je drago da je ona dobila ovogodišnju nagradu, plaketu Andrija Buvina povodom ovih 15 dana kršćanske kulture, da će ovo malo osvježiti, dati joj još možda dodatnih motiva, nadahnuća, a s druge strane da će nekako promovirati na pozornici našega društva i medijskog tog prostora. Ovo nije moja nagrada, ovo je nagrada svim djelatnicima Laudato televizije koji zaista čine čudesna djela Božja. I baš me je ganulo i ta nagrada doživljavam je kao jedno zajedništvo svih nas medija koje djelujemo u tom, ja bih rekla, jednom kršćanskom katoličkom pogonu i poruka: niste sami, zajedno smo jači. Entuzijazam malenog broja ljudi uključenog u organizaciju ove manifestacije zaista je učinio grad Split istinski lijepim u ovo korizmeno vrijeme.